A da bi ovaj treća stvar, odnosno treća poglavlja ove knjige bilo ono što u stvari rijetko možemo naći u praksi, a u stvari to je praktični priručnik za liječenje od sihra. Kako osoba da se liječi, kako da, znači, lično ona sama, znači, da izvrši samo liječenje, odnosno kako da zna, znači, na koji način, gdje da ode, kod koga ode, kako da prepozna razliku bolesti sihra, uroka, džinskog posjedanja, tako dalje, detalje, dijagnoza kako se napravi, sa kojim ajetovima se liječe, koji sihrovi, tako dalje, kako raditi preventivu, liječenje, terapije, tako dalje, poslanikova rukija, kako bi, sve te detalje ima ovaj dio treći koji ima otprilike nekih stotinjak stranica. Naravno, ovdje završimo temu s time, kada već govorimo, znači, o sihru, problemu, žrtvama sihra, crne magije, nezaobilazna stvar da neko kaže, dobro, sad mi je zanimljiva tema, zagolicala me, u redu, ali kako da ja sad utvrdim, imam ja problema tog tipa, neko ko nije iskušan time. Jednostavan način, tu ima pogotovo pitanje, detaljnije o tome govori, kako otkriti sihr, džinsko opsjedanje, urok na 254. stranici, u kojoj u stvari se govori kako osoba da utvrdi. Jedan od najrašenijih načina to je da osoba u stvari uči ili posluša prvi 10 ajeta sure Safat. Da zašmiri, da sluša neki 10-15 minuta i da ako ima ove probleme mora da reaguje. Reakcija bude tjelesna. Bolovi, trzaj, kretanje, povraćanje i tome slično, ili nemogućnost slušanja učenja Kur'ana. Što znači da utvrdi da nešto nije u redu, a onda i treba otići kod učača ruke da on utvrdi pravo stanje. Drugi način je da osoba zažmiri i da uči bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, da ponavlja ovu dovu, da ponavlja što više puta, otprilike 10-15 minuta ponavlja, i što više može puta da prouči u jednom zadahu. Automatski mora da reaguje iz njega džin, šeitan koji je zadužen za sihru, ili urok. Sa urokom ulazi džin u osobu kad se osoba urokne. I oni urekne i boravi u osobi. I može utvrditi se na ovaj način. A treći najjednostavniji način, naravno da je objašnjen 10 načina kako se utvrđuje, treći najjednostavniji u praksi koji je se pokazao, to je da osoba jednostavno sjedne na kauču, na fotelju, pusti sebi bilo koju rukju, zažmiri s ciljem, nijetom da utvrdi da li imaš tako o sebe neki problem. I sluša bilo koju ruku, pusti sa YouTube, neku ruku vezanu za sihr, urok ili džinsko opsjedanje, sluša neki 40 minuta, neminovno ako ona ima problem da će morati imati reakciju. Vrlo, vrlo malo vrsta sihra ili džinsko opsjedanje gdje su veoma jaki džini, a tu su rijetki slučajevi, da osoba neće reagovati na takav način. Čim vidi da reaguje, tjelesno ima reakciju, treba da se obrati nekom koji je stručan u tome, ko se bavi učenjem ruki, odnosno liječenjem na šerijatski ispravan način.